U župi Gospe od Krunice u blizini Guadalajare u Meksiku mnogi su svjedočili i zabilježili kako je tijekom euharistijskog klanjanja hostija koja je bila izložena počela pulsirati, kucajući poput ljudskog srca. Prema katoličkoj novinskoj agenciji, video je snimljen 23. srpnja 2022. u župi Gospe od Krunice u meksičkoj državi Jalisco. Snimku su snimili župljani kada su primijetili fenomen. Pričalo se da je pojava trajala između 20 i 30 sekundi. Službu euharistijskog klanjanja vodio argentinski svećenik otac Carlos Spain, koji je na snimci objavio priopćenje. Tvrdi da je video na društvenim mrežama autentičan i da je snimke od župljana koji su snimili čudo prikupio gotovo odmah. Izložili smo presveti sakrament, a kad sam ustao da odem u sakristiju, to se počelo događati. Neki su ljudi to vidjeli i nisu mogli vjerovati što vide, a mi imamo barem dva dijela snimke, rekao je otac Špen. We'll be right back.